Pa eto, već sam tu, ajmo reći, duže vrijeme, imam preko 100 utakmica, sve sam najljepše trenutke prošao ovdje, neću ove pantove ružne, sam ću biti sjećanje ove lijepe, a Veleže, nisam znao da je ovakav klub dok nisam došao ovdje. Kad sam obukao dres i kad sam izašao na ovaj stadion, ba se sjećam utakmice protiv Širokog, to je bilo nevjerovatno. Tek sam tad vidio kakav je to klub. Velež ko Velež, veliki klub, već postoji 100 godina. Nemam šta reći, baš ono, kad pričam o Veležu, nešto mi je ono posebno baš.